Dakle, kada govorimo o tome tko je bio jasan protiv Turudića, ne možemo govoriti o desnici. Jel to valjda svima jasno? Svima je jasno koja je bila pozicija Domovinskog pokreta i kako su vrludili, a i kako su glasali. Svima je jasno, i vidjeli ste, kako je primjerice Sačić branio Turudića u Saboru. Svima je valjda jasno, ko zna čitati između redaka, da je i Most sjedio na dvije stolice. A ovo je bilo pitanje na kojem se razlikuje ne samo ljevica i desnica, nego na kojem se razlikujemo kao stranke koje žele i priznaju Ustav Republike Hrvatske i one koje ga, recimo to blago, ne doživljavaju baš ozbiljno. I to je ta razdjelnica. A građani, nužno nisu na toj razdjelnici bez obzira za koga glasaju. I ja sam sigurna da na čitavom političkom spektru postoje ljudi, bez obzira za koga glasaju, koji su duboko razočarani i ustrašeni ovom odlukom. Ustrašeni od budućnosti zemlje u kojoj su doslovno sve institucije zarobljene od strane jednog čovjeka. Jer u tome ne žele živjeti ni oni koji biraju desno, ni oni koji biraju centar, ni oni koji biraju lijevo. Zato jer smo svi zajedno birali Hrvatsku koja to nije i koja ne ovisi o jednom čovjeku.